Ministarstvo znanosti i obrazovanja i Vlada Republike Hrvatske čini apsolutno sve što je u njezinoj moći da kompromitira i kontaminira jednu dobru ideju rada svih škola u jednoj smjeni i kvalitetnog obrazovanja u svim hrvatskim školama. Obrazovanja koja treba biti pokretač društvenog i gospodarskog razvoja, ali i obrazovanja koja treba biti najsnažniji mehanizam u sprječavanju socijalne nejednakosti. Ono što vidimo posljednjih dana i posljednjih mjesec dana jest da se nikada nijednoj reformi nije pristupilo na ovako diletantski način. Tragično, jer se ovdje radi o jednoj od najvažnijih reformi za Hrvatsku, to je obrazovanje, reformi koja se tiče gotovo svake, ako ne i svake obitelji u Republici Hrvatskoj. Radi se o djeci. Stječe se dojam da se ova reforma, da u centru ove reforme je novac, a ne djeca, i bolji obrazovni sustav. Lijepo je što imamo novca i lijepo je što imamo sredstva da usmjerimo i napravimo nešto pozitivno za sustav obrazovanja. Međutim, na tom putu zaboravili smo da je ključ uspjeha svake reforme, pa tako i ove obrazovne reforme, čovjek, dijete na koje se reforma odnosi i učitelj bez čije podrške, bez čijeg entuzijazma, nijedna obrazovna reforma ne može biti provedena.